U Podmilače svetište Svetog Ivana Krstitelja nadaleko poznato i ove godine na sam blagdan kao i dan ranije slilo se na tisuće vjernika iz svih krajeva naše zemlje, ali i van njezinih granica. Svi su oni došli s nekom nakanom, zavjetom, molbom i zahvalom. Mnogi od njih po dva ili više dana pješačili su do Podmilača kako bi ispunili Svetom Ivanu Krstitelju date zavjete i molili za njegov zagovor. Tomić Petar iz Orašta, Bugarija. Živio sam tamo do 92. Sad sam odselio dalje za Zagreb. Dolazim tu i svake godine Svetom Ivi vodočašću koji nam najviše daje pomoć i uzdravljenje i obnovu ove naše župe Bugarija. Došao sam ovdje u Podmilače u Svetom Ivi. Zovem se Pavle Masatović, dolazim iz Zagreba, inače sam rodom iz Teslića. U djetinstvu me mati zavjetovala Svetom Ivi, nisam nikada dolazio, sada prvi put sam došao, poveo sam sa sobom suprugu, vidim okuplo se puno svijeta, nešto neopisivo, baš mi je drago da sam došao, žao mi je što nisam i prije dolazio, nadam se da ću dolaziti još koji puta. Mislim da bi trebao svako doći ovdje da vidi, da posjeti ovo mjesto, da se zavjetuje, da učini nešto dobro djelo za ovaj naš narod. Nadamo se da će svake godine biti sve više i više posjetitelja, odnosno štovatelja Svetog Ive ovdje u Podmilaču. Moje ime je Mićo, rodom sam iz Banja Luke, živim u Austriji u Beču, tu sam došao na svetište Svetoga Ive. Ne dolazim često, tako svakih par godina. Drago mi je što sam ovdje i ovoliki broj ljudi koji se tu nalazi i godinama koji su tu dolazili, ja mislim da je ovo svetište jedno od najpoznatijih svetišta kod nas na ovome kraju i nastojat ću da u moju budućnosti dolazim tu više puta, jer ovo je mjesto gdje se ljudi stvarno mogu duševno nahraniti i pomoliti za sve svoje, a i ostale. Zovem se Pavao Golub, župa Okučani, a rođen sam u selu Šargovcu, župa Petrićevac, Banja Luka. Ovdje dolazim već 10 godina, iz godine u godinu. Vrlo je lijepo i uvijek sam zadovoljan. Nalazimo se na luki Svetoga Ive, Ava je čista, pogodna za život. Rođen sam iznad ove planine, živim u Sloveniji, otišao sam u penziju i drago mi je da dođem u ovaj kraj, zato što me privlači taj kraj, lijepo je, a pogotovo svetište Svetoga Ive, gdje se događaju mnoga čudesa. Duhovno ozdravljamo. Znači, čovjek mora biti duhovno jaki, ako duhovno nije jaki, tijelo i tako propada kad mu oduzmeš dušu. Misu u očnicu, svetu misu za bolesnike, predvodio je nadbiskup vrbosanski kardinal Vinko Pujić. U koncelebraciji sa domaćim župnikom, fra Ilijom Stipićem i velikim brojem svećenika vrhbosanske nadbiskupije. Ovo je, kako bi rekao, bosanski Jordan ili Lurdi ili tako nešto, za naš narod je sveto mjesto. Ovdje ljudi doživljavaju posebnu energiju, akumuliraju svoju dušu sa porukom koju je Sveti Ivan Krstitelj govorio na prelazu iz jednog milenija, iz jednog vijeka u drugi vijek, odnosno stare ere, nove ere, prije Krista i poslije Krista, kako je govorio ljudima da se obrate i da poravne, ako nešto brdovito da se spusti, ako je nešto neravno da se popuni, tako i mi ovdje ima brda ova koja nas privlače i lijepa su, ali brda u svojim dušama pokušavamo riješiti, poravnati da budemo bolji ljudi. Ovdje dolaze svi ljudi, i katolici, i muslimani, i pravoslavni, i nevjernici. I nevjernici traže, oni pokušavaju naći Boga. Pa ovdje je mjesto gdje se nekako susreću ljudi, upoznaju se na koncu ljudi. Ovdje dolaze na koljenima, bosi, sa molitvom na ustama, i sa zavjetima, i sa prošnjom. Ovo je, možemo reći, proštenište. Na samu svetkovinu Svetoga Ive u Podmilaču misu je predvodio fra Slavko Topić, profesor na Franjevačkoj teologiji u Sarajevu, koji je pozvao na molitvu te naglasio kako patnja nije kazna, već ono što nam Bog daje da nas iskuša.
Posebno se osvrnuo na naš odnos prema bolesnicima i onima koji brinu o njima, te poručio svima da više cijene njihov trud i napor.